to nije, mislim, ja nisam adresat, ja sam predsjednik. Oni su, mislim, dakle, druga stvar, kako ću ja sada, kako će posljedice, uopće me zanimati, da vidio se s kojom posljedicom. A DIP mora raditi ono što je kaže, u DIP se ne dijeli, jer nije to DIP. Mora slušati, šta će DIP? To su službenici koji dvije godine ne rade ništa, sad imaju puno posla. I taj posao smo osmislili, upravo za ovakve situacije, tako da ne treba im se ni rugati. To je njihov posao, nije problem u DIP. Dakle, DIP je doveden u etički i logički nemoguću poziciju. Ovo što su danas objavili je, mislim, komično, mada tamo ima i pametne filme, jer ih je Ustavni sud doveo u jednu komičnu i profesionalno i ljudski, i stručno i politički nemoguću situaciju. Tako da moraju sad izmišljati nekakve konstrukte u kojima upozoravaju ljude da, ne znam, što će se rano dogoditi tako, prenesati neku ljudi. Hoće se pohapsiti, neće. Hoće poništiti izbor. Kako mogu poništiti izbor, ali toga što je vaša, koja ste u televiziji? RTL. Će vam uzeti licencu? Ko odmah što je uzeti? Ma neće. Kako znate da neće? A slušali ste? Ja polazim od toga, mislim, pitanja koje meni postavljate polaze od pretpostavke da oni mogu svakakvu glupost i ludost napraviti, pa recimo i uzeti vama licu, ali ne mogu tako. Kao što ne mogu poništiti izbor. Osim u slučaju nekakve izborne prijevare, koju sigurno neće počiniti ni SDP, ni Domovinski pokret, nego eventualno HDZ, ako ih su napustili. Dobro, onda vas možemo pitati o hokeju. Volite li taj sport? Zašto ste da bio sam već ovdje. Nije prvi put. Dakle, nisam se od prvi puta to skoro. Mislim, dalje da držim. Ovo je Sisak, gradonačelnica Siska, koju sam često posjećivao sve ove godine, oko da sam na policiji imao neki tipuska. Uvijete se stavljeću. Prije nego što emigriram. I drugo, sport je strašno dinamičan i težak. Ne pratim ga kao nekad, ali nekad sam ga pratio kao pijen, pogotovo u vrijeme Kanade i generacije Greckog i sovjetske zborne komande, to su bili sukobi Tita. Zna biti opasan, ne opasan. I uzurpatori, mislim, Ustavni sud na APL, ne mogu ništa. Cijela priča oko Ustavnog suda i njegovog upozorenja isključivo u službi APA i toga da se ne mora suočavati i pogledati sam. U tom srazu on ima šansa. I to, u tome su uspjeli, to su postali. Mediji neće prenositi naše sučeljavanje, odnosno debatu, jer on ima izbor. To je sve dogovoreno između HDZ-a i HDZ-a. Koliko će građane zapravo zbuniti ova cijela situacija, ovaj presedan koji trenutno imamo iduća dva tjedna, mislite li da će građane to na neki način zbuniti ili... Sve je smišljeno tako da ih se zbuni i da ih se sludi. Inače, ne znam gdje je to bilo, ja sam često koristio izraz gaslighting, koji je naravno engleski, i preveo sam ga kao sluđivanje. I onda u jednoj susjednoj državi, to je to BiH i Srbija, niko ne shvati pogrešno, su to izabrali za riječ godine, to nisam ni znao. Dakle, sluđivanje, ovo što se radi Hrvaticama i našim ljudima, hrvatskim ljudima, je upravo jedno sistemsko sluđivanje, kojim je istina laž, laž istina, dakle, više se ne zna što je točno, laže se besramno, ali besramno se laže. Dakle, mi to nismo znali, ni u vrijeme rata, ni u vrijeme Tuđmana, Pašalića, nije. Dakle, bilo je civilnije i pristojnije. Ovo je naprosto raspad svih kriterija koje je sa sobom donio AP, tamo odakle je već došao i tamo gdje će se vratiti, ili šta znam, gdje će se vratiti. Zato je sluđivanje hrvatskih ljudi najopasnija stvar, jer iz njega može proizići gubitak slobode, samopoštovanja, ponosa, one osobne slobode i građanske časti koju svatko nosi sa sobom. I onaj mali korporater sa grbom koji ima govornu manu, iz Kiklopa naravno, fikcijski lik, koji prodaje nutanji i liječnik i poljoprivrednik svako. Ima tu ljudsku čast. HDZ to gazi u stiletima visine 20 centimetara.